Ovi celebrity naši svjetski, jel? Oni će se u sljedećoj godini svi zapravo pokondiriti do krajnje granice, jer nema više što za izgubiti. Za izgubiti. U Hrvatskoj među našim celebritima u sljedećoj godini će biti i brakorazvodnih parnica, bit će i vjenčanja, krstitki, afera do zla Boga, jednog jako simpatičnog para koji će se razići, na koji niko ne računa da bi se razišao, a neko će se toliko zaljubiti, ali će se morati odljubiti, nažalost. Skandali su po meni neminovni. Jednostavno zato što naši celebrity zapravo možda nekad pređu jednu određenu crtu, zamišljajući da su možda i svjetske zvijezde, što ipak nisu. Mi smo u našoj maloj zemljici, trebamo biti presretni, ako se igdje za nas čuje, blago nama, ako ne, mili Bože. Jedna osoba iz tog svijeta će se jako razboljiti. I to će zaista biti jedna tužna slika. Ne vidim dobar završetak. Nestaće neki ljudi u koje smo jako vjerovali. Ja bih to rekla kao, ponovit će se jedna godina koja je iza nas. Da oni u koje smo jako vjerovali, znali za njih, znači poput Toše Proeskog, Lambaše i tako dalje, to su ljudi koji su vrlo mladi nestali. Takva jedna godina bi se mogla ponoviti u sljedećoj godini ako svi ne počnu igrati ping-pong, ako se bave nekim drugim vrstom sporta. Iako se i kod ping-ponga mogu ljudi povrijediti. Ja bi istaknula jedno rođenje koje će se dogoditi iz nebuha, na koje nitko ne računa, jednu ogromnu ljubav jedne divne žene koja to čeka, ja ću to opet staviti pod navodnike, stoljećima. Tako da će zablistati barem netko. Ne znam ko bi ono trebao vjenčanicu obući u svijetu. Aha, Jennifer Lopez, pa imamo nju, jel? Jennifer Lopez i Ben Affleck, oni ljudi se ljube, da li će se oženiti? Ma, oženit će se oni, a koliko će to dugo trajati, o tom nećemo. U Srbiji će se događati više afere. Tamo će biti Urnebes. Na svjetskoj sceni odlazi jedna glumačka legenda, jedan fascinantan i jedno samoubojstvo. Nažalost, jedne mlađe osobe, i to će nas jako sve ražalostiti. Mnoga kina će se zatvoriti zapravo. Neće biti predstava. Ljudi će se početi baviti nekim drugim načinom života. Mi ne možemo očekivati više celebritije ni svijeta ni naših u obliku koji je nama prirastao srcu, nego više onako, neke nove face, baš ne mogu reći da su toliko talentirane kao one prije njih, ali naviknut ćemo se na njih. Biće tu jako ružnih situacija i možda previše pijančevanja, konzumiranja onih sredstava koje bi navodno trebale bi zabranjeni ta sredstva, ali tu se ništa ne može. To je svijet za sebe. Pa Petar, Graša i Hana, da li će sljedeće godine dobiti svoje biološko dijete? Lako moguće. Kažu, nije dobro govoriti o ljudima koji se vole, treba ih prepustiti takozvanoj struji sudbine ili ovog zapisa odozgora.
neka se ljudi vole, neka nastave, neka se trude, a šta će biti u konačnici, nijednom neće teško pasti. Vrlo zanimljivo. Ja ću radije to tako odgovoriti, nego da im, ne želim im dati niti povoda, niti im želim srušiti snove. Znači, ljubav je zapravo jedna esencija života, ali ako je iskrena, ako je postavljena na dobre noge, a to se zovu noge realne, ali ako je stalno ta ljubav ispod oblaka, a iz oblaka pada i kiša, onda... Pa ova Eurovizija nisam ni znala da ide dalje. Znači, njih ne može zaustaviti ništa osim eventualno da padne neka nuklearka, nuklearna, da se našalim. Međutim, naš plasman iduće godine na Euroviziji kakav će biti? Ah! Ljudi moji dragi, promijenimo stil pjevanja. Pronađimo nešto novo. Nađimo neke nove umove. Imamo toliko genijalaca, ali možda da počnu pjevati kao Bob Dylan. Ja sam sigurna da bi bilo prvo mjesto u pitanju. Ja to topo preporučujem. Recimo, ko se prijavi od naših da pošalje pjesmu na Euroviziju, neka u stilu Bob Dylana je napravi, samo da njegove traju pod 7 minuta, 1:18, ali neka traju onako koliko trebaju u tom okviru, ali... Ja si režem žile da će pobijediti. Ako bude taj stil znao izvesti. Nije čovjek dobio Nobela bez razloga. Mogli bi nas iznenaditi potresi, poplave, požari. Moglo bi se nas iznenaditi jedan lukav potez. Svjetski lukav potez koji bi mogao utjecati na... cijelo svjetsko gospodarstvo. Mi nećemo sljedeće godine biti gladni, ovo kaj najavljuju svi neku strašnu glad, ja to niš ne osjećam. Ja samo znam da je jedan također predsjednik Europe će se morati skloniti malo po strani. Jako je onako uvjeren da se to nikad neće dogoditi. Pa šta možemo očekivati u sljedećoj godini? Da jedva preživimo, da zapravo budemo ono, to je jedan mali smak svijeta, mali, jer će biti to smak uma našeg, a onda je to već smak svijeta, ali bit će još uvijek u malom obliku, znači jedan mali prasak će se dogoditi, veliki ne, do velikog još ima ponovnog velikog praska vremena. Definitivno sam sigurna da će u sljedećoj godini biti konačno jasno kuda mi svi idemo, a to je tik do provalije. Ako ne promijenimo naše stanje svijesti koje je došlo do one kritične točke. Mi vjerujemo da će se sve to popraviti, da je to prolazna faza našeg života. Znači, da li mi imamo toliko odgovornost da mi razmišljamo o generacijama koje su iza nas i koje tek trebaju početi živjeti? Da li će te generacije za godinu, dvije znati uopće kako se živi, šta trebaju raditi, čime se baviti ili će to biti propast na svakom koraku ove kugle naše zemaljske. Jer mi smo zapravo, cijeli svijet je, ja ću to iskreno reći, graničan da opstane. A ja bih recimo narodu svom poručila da se u idućoj godini isplati ne više nervirati, jer taj stres stvara ne samo zbunjenost i tu anksioznu sliku koja je prisutna sad kod svih, nego da Hrvati zapravo, da mi sljedeće godine kažemo ono, dosta, umirimo se. I da mi sljedeće godine kažemo jedni drugima, ajmo se mi malo baviti i sami sa sobom, to ajmo mi natrag papir i olovku u ruke uzeti, ajmo mi učiti ono kako se pere veš i bez veš mašine, jer sve će to nama zatrebati. Još ćemo mi tucat kameno, kamen, možda i da bi struje imali. Iako to neće biti sljedeće godine, ali nije to daleko. Thank you.
Thank you.